Prva knjiga Mojsijeva, koja se zove Postanje. Glava prva. U početku stvori Bog nebo i zemlju. A zemlja bješe bez obličja i pusta, i bješe tama nad bezdanom. I duh Božji dizaše se nad vodom. I reče Bog, neka bude svjetlost, i bi svjetlost. I vidje Bog svjetlost da je dobra, i rastavi Bog svjetlost od tame. I svjetlost nazva Bog dan, a tamu nazva noć. I bi veče, i bi jutro, dan prvi. Potom reče Bog, neka bude svod posred vode, da rastavlja vodu od vode. I stvori Bog svod, i rastavi vodu pod svodom, od vode nad svodom. I bi tako. I svod nazva Bog nebo, i bi veče, i bi jutro, dan drugi. Potom reče Bog, neka se sabere voda što je pod nebom na jedno mjesto i neka se pokaže suho. I bi tako. I suho nazva Bog zemlja, a zborišta vodena nazva mora. I vidje Bog da je dobro. Opet reče Bog, neka pusti zemlja iz sebe travu, bilje što nosi sjeme i drvo rodno koje rađa rod po svojim vrstama, u kojem će biti sjeme njegovo na zemlji. I bi tako. I pusti zemlja iz sebe travu, bilje što nosi sjeme po svojim vrstama i drvo koje rađa rod u kojem je sjeme njegovo po njegovim vrstama. I vidje Bog da je dobro. I bi veče, i bi jutro, dan treći. Potom reče Bog, neka budu vidjela na svodu nebeskom, da dijele dan i noć, da budu znaci vremenima i danima i godinama. I neka svijetle na svodu nebeskom, da obasjavaju zemlju. I bi tako. I stvori Bog dva vidjela velika. Vidjelo veće, da upravlja danom, i vidjelo manje, da upravlja noću i zvijezde. I postavi ih Bog na svodu nebeskom, da obasjavaju zemlju. I da upravljaju danom i noću i da dijele svjetlost od tame. I vidje Bog da je dobro. I bi veče, i bi jutro, dan četvrti. Potom reče Bog, neka vrve po vodi žive duše i ptice neka lete iznad zemlje pod svod nebeski. I stvori Bog kitove velike i sve žive duše što se miču, što provrvješe po vodi po vrstama svojim i sve ptice krilate po vrstama njihovim. I vidje Bog da je dobro. I blagoslovi ih Bog govoreći, rađajte se i množite se i napunite vodu po morima i ptice neka se množe na zemlji. I bi veče, i bi jutro, dan peti. Potom reče Bog, neka zemlja pusti i sebe duše žive po vrstama njihovim, stoku i sitne životinje i zvijeri zemaljske po vrstama njihovim. I bi tako. I stvori Bog zvijeri zemaljske po vrstama njihovim, i stoku po vrstama njezinim, i sve sitne životinje na zemlji po vrstama njihovim. I vidje Bog da je dobro. Potom reče Bog, da načinimo čovjeka po svojemu obličju, kao što smo mi, koji će biti gospodar od riba morskih i od ptica nebeskih, i od stoke, i od cijele zemlje, i od svih životinja što se miču po zemlji. I stvori Bog čovjeka po obličju svojemu, po obličju Božjemu stvori ga. Muško i žensko stvori ih. I blagoslovi ih Bog i reče im Bog, rađajte se i množite se i napunite zemlju i vladajte njom i budite gospodari od riba morskih i od ptica nebeskih i od svega zvjerinja što se miče po zemlji. I još reče Bog, evo dao sam vam sve bilje što nosi sjeme po svoj zemlji i sva drveta rodna koja nose sjeme, to će vam biti za hranu. I svemu zvjerinju zemaljskom, i svijema pticama nebeskim, i svemu što se miče na zemlji, i u čem ima duša živa, dao sam svu travu da jedu. I bi tako. Tada pogleda Bog sve što je stvorio, i gle, dobro bješe veoma. I bi veče, i bi jutro, dan šesti.